dragi moji župljani, dragi hodočasnici. Svake godine 1. svibnja slavimo blagdan Svetog Josipa Radnika, ali ujedno i toga dana započinje i mjesec svibanj koji je posebno i obilježen, ali i poziva sve nas da posebno svakoga dana molimo se i utječemo našoj nebeskoj majci Mariji. Crkva Kristova bogata je mnogim Božjim ugodnicima koji se nalaze na nebu, a koje mi častimo i slavimo ovdje na zemlji. Jedan od najvećih sigurno je i ovaj današnji svetac, Sveti Josip Radnik, koji je zaručnik Blažene Djevice Marije, čuvar i odgojitelj Isusov. O tome svjedoče brojna svetišta, brojne crkve, samostani, knjige o Svetom Josipu, molitvenici, glasila sa svećevim imenom, kao i brojni Josipi i Josipe, svjedoče kako je upravo Sveti Josip itekako drag kršćanskom srcu. Posebno o tome svjedoče i toliki vjernici koji se njemu mole i o njegovim blagdanima ispunjavaju crkvu. Tako smo i mi danas ovdje u Turopolju na blagdan Svetog Josipa svi zajedno okupljeni. Tome svjedočite i vi koji ste danas okupili ste ovdje na ovoj svetoj misi oko tog velikog Božjeg ugodnika. Sveti Josip svima nama je drag, jer je od svih običnih ljudi bio najbliži Isusu i Mariji. A drag nam je upravo zbog toga, zbog njegove vjernosti i tihog služenja, tajstva spasenja. Očito je da je Sveti Josip bio i drag i Bogu, jer ga je proslavio kao svog poniznog, tihog, radišnog i poslušnog kao slugu. Sveti Josip je dostojanstveno ispunio svoje životno poslanje i to u Kristovoj blizini. Evanđelja nam o svršetku njegovog života ništa ne govore, ali mi vjerujemo da ga je Isus zasigurno nagradio na kraju života. A zato mu se i mnogi danas preporučaju i za sretnu smrt. Kada malo pobliže pogledamo lik i djelo Svetoga Josipa, onda možemo reći kako je on uvijek uzor obiteljskog života. Prije svega on je uzoran otac obitelji i suprug, i kao čuvar i kao branitelj. On pokazuje i nama danas da je moguće ostati i na visini kao čovjek i kršćanin i da je moguće uvijek biti svet. A to su posvjedočili doista mnogi ljudi u povijesti, i nama znani i neznani. To su nam posvjedočile i mnoge naše hrvatske i katoličke obitelji. To su nam posvjedočili i mnogi naši dragi roditelji. Sveti Josipa se najčešće prikazuje kao radnika koji radom svojih ruku privređuje kruh svoje obitelji. I zato je i Sveti Josip uzor i zaštitnik radnika, pa mu je i posvećen posebno ovaj današnji dan, 1. svibanj. Ovaj blagdan uveo je u crkvenu godinu Papa Pio XII, i to 1955. godine. Na taj način upravo crkva želi izreći važnost ljudskog rada. Ljudski rad je mnogovrstan i on ne obuhvaća samo tjelesnu, nego i duhovnu djelatnost. Rad nije samo ono kad radimo prema svojoj izobrazbi, nego tu spada i ona druga kreativnost koja uvijek koristi ljudima. Zato svaki radnik treba težiti da njegova upravo posao postane i apostolska služba i uvijek u suradnji da bude sa Kristom kao spasiteljem.
Sveti Josip nam danas daje primjer kako je rad ipak nešto vrijedno u životu i kako svojim radom upravo pomažemo, uzdržavamo obitelj, ali i svoje bližnje. U svoj tesarski i stolarski rad Josip je bio i vjernik. On je pristao da bude Bogu prijatelj, da vrši njegovu volju i da Bog upravo po njemu čini ta brojna djela. U radu je sveti Josip uvijek nalazio svoju sreću, zato što je radio sa voljom, radošću, zadovoljstvom. Radom je oplemenio i svoju dušu i srce i na taj način je stjecao zasluge za nebo i dokazao tu svoju ljubav i prema Mariji i prema Isusu. I zato je i sveti Josip zaštitnik i naše domovine Hrvatske, od kada ga je upravo 1687. godine takvim proglasio i Hrvatski sabor. Možda je danas i prilika da se svatko zapita, jesmo li mi svi svjesni da smo uvijek pozvani štititi svoje bližnje, biti uvijek solidarni sa svim ljudima kojima je teško, ali i pomoći onima koji ne znaju. Na dan svoga ustoličenja u papinsku službu, a to je bilo 19. ožujka 2013. godine, sada pokojni sveti otac Franjo, tada je pozvao ljude da budu zaštitnici upravo poput svetog Josipa. I tada je u toj svojoj homiliji izrekao i vrlo važne riječi. Kako Josip odgovara na Božji poziv da bude zaštitnik Marije, Isusa i crkve? To je upitao pokojni papa, ali je dao i odgovor. Time što je stalno pažljiv prema Bogu, otvoren znakovima Božje prisutnosti i njegovim planovima, ne samo vlastitima. Josip je zaštitnik jer je bio sposoban čuti Božji glas i dao se voditi njegovom voljom. Biti zaštitnik znači brinuti se jedni za druge obitelji. Bračni drugovi čuvaju jedan drugoga i zatim kao roditelji brinu se za djecu, a s vremenom i djeca postaju čuvari roditelja. Biti zaštitnik znači bdjeti nad vlastitim emocijama, nad svojim srcima, zato što je srce središte i dobrih i zlih misli. Misli koje mogu nešto izgraditi, a mogu i uništiti. Tako je izrekao pokojni papa Franjo. Draga braćo i sestre, možda je dobro da si danas svako od nas postavi pitanje što meni, a što tebi želi poručiti ovaj današnji blagdan. Svakom čovjeku je itekako u ovom vremenu i prostoru potrebna crta Josipova, a to znači biti uvijek poslušan u vjeri, pozoran na Božja nadahnuća, ali biti spreman na ostvarenje. I zato Josipov život, i posebno sada kada gledamo i ovu sliku koja je iza nas, koja prikazuje Josipa koji drži dijete Isusa, to je veličanstveno, duhovno, umjetničko djelo. I diveći se njemu, gledajući ga kako je on živio, i mi i danas, a posebno i nakon ove svete mise i sutra i preko sutra, trebali bi postati plemeniti, sposobni i sami biti umjetnici života, ali stvarati za novi život. I zato je Josip tako bliz svakom čovjeku i on u ovom trenutku jednako nadahnjuje i intelektualca, i političara, i onog seljaka, i onog radnika, bogatog i onog siromašnog, neukog, ali i učenog. Zato i danas posebno na ovoj svetoj misi molimo za sve očeve i zaručnike, da budu takvi
da se u njih njihove žene zaručnice uvijek mogu pouzdati, kako bi se u obiteljima uvijek gajila obiteljska vjernost i krepost obitelji iz Nazareta. Molimo se svetome Josipu da naše obitelji uvijek imaju posla i da ga savjesno obavljaju, ali i za svakoga od nas da bude odgovoran na tom svom poslu. I neka nam blagdan svetog Josipa bude poticaj da budemo i dobri radnici, vjerni obiteljski skrbnici, ali i uzorni Božji suradnici poput svetog Josipa, koji je čak i u snu i u stvarnosti znao osluškivati poticaje koji dolaze od nebeskoga Oca. Zato se danas treba ugledati u svetoga Josipa, budimo otvoreni Božjem govoru kako bismo mogli biti odgovorni upravo u našemu životu. Budite uvijek dobri čuvari svojih obitelji, bogobojazni putnici, odlični i zauzeti radnici, ali nadasve uvijek Božji suradnici. Blagopokojni kardinal Franjo Kuharić izrekao je lijepu molitvu, upravo molitvu svetom Josipu za hrvatski narod. A ta molitva glasi: Sveti Josipe, glavaru svete nazaretske obitelji i čuvaru crkve Božje, tebi se kroz stoljeća crkva u Hrvata utjecala kao svome zaštitniku i tvom je zagovoru preporučivala svoje obitelji i cijeli narod. Brižni poučime spasitelja svijeta i prečisti zaručniče svete djevice, povjeravamo ti posebno danas i sve obitelji hrvatskog naroda da zajedničkom dnevnom molitvom, nedeljnom euharistijom i poslušnošću volji Božjoj ispune svoje poslanje i budu uvijek blagoslovljene ljubavlju, slogom, mirom i novim životima. U ovim teškim vremenima izmoli našemu narodu i svim narodima zemlje mir u pravednosti i ljubavi. Zagovaraj nas pred presvetim trojstvom da uvijek ostanemo vjerni Isusu Kristu i katoličkoj crkvi, prolazeći zemljom čineći dobro. A blažena djevica Marija neka uvijek bude uz nas, neka nas prati na našem životnom putu i neka nam bude zagovornica. Amen.